Danas je propovjed o sjetvi i žetvi. Prije ću se kratko pomoliti. Oče nebeski, hvala ti na tvojoj ljubavi, hvala ti na tvoje milosti da si posijao život svoga sina, Isusa Krista, za nas. Hvala ti što je on umro, što je on bio to vječno sjeme koje je bilo dano za nas, koje je umro, ali koje je uskrsnuo. Hvala ti da si posadio taj njegov život u naša srca, po svom svetome duhu. I mi tražimo tvoju milost da nas ti vodiš, da ti činiš da taj život njegov koji u nama raste i da imamo plodove, plodove Duha Svetoga, da imamo plod ljubavi, plod radosti, mira, uzdržljivosti. Volimo da taj duhovan život u nama raste, da postanemo zreli i puni svega po tvoje volji. Oče, ja molim za prisutnost toga Svetoga Duha među nama, da nam on govori, da nas on podučava i da nas on mijenja. I da on gradi naš duhovan život. I mi bez tebe, Duše Sveti, ne možemo ništa učiniti. Zato tražimo tvoju milost, tvoju slatku, svetu, snažnu i moćnu prisutnost. Haleluja. Amen. Sjetva i žetva. Postanak 8.22. Kaže, sve dok zemlje bude sjetve, žetve, studeni, vrućine, ljeta, zime, dani, noći, nikada prestati neće. Sve dok zemlje bude sjetve, žetve, studeni, vrućine, ljeta, zime, dani, noće, nikada neće prestati. Prvo kaže sjetve i žetve, onda kaže studeni i vrućine, ljete i zime, različite sezone, dani i noći. Amen. I mi u svom životu imamo dane, kad sunce sije u našem životu, ali isto imamo trenutke kada imamo noći. Kad sunce ne sije. Ali što znamo? Da posle kiše dolazi sunce, posle noći dolazi dan. I sve dok zemlje bude. Tako dugo dok ne dođe Božje kraljestvo na zemlju ili dok mi idemo u nebo, onda će biti samo dan. Amen. Samo sunce. Samo svjetlo. A što kaže? Sjetve i žetve. Dok zemlje bude, bit će sjetve i žetve. Nikada to neće prestati. Amen. Sjetva i žetva je princip Božjeg kraljestva. Često Isus koristi sjetvu i žetvu kao primjer. Puno ima slika koje Isus daje gdje govori o sjetvi, gdje govori o žetvi, gdje govori o sjemenu, gdje govori o tom principu sjetve i žetve. Što siješ, što ćeš i žeti. Usporedno sijaču. Znamo tu usporedno. Znači, Isus koristi to da prikaže sliku Božje kraljevstva. I Božje kraljevstvo funkcionira po principu sjetve i žetve. Galačanima 6.7. Kaže, ne varajte se, Bog se ne da ismijavati. Što tko sije, to će i žeti. Tko sije u svoje tijelo, iz tijela će žeti propast. A tko sije u duh, iz duha će žeti život vječni. Neka nam ne dodija činiti dobro, jer ćemo u svoje vrijeme žeti, ako sada ne malakšamo. Prema tome, dok imamo povoljnu priliku, činimo dobro svima, posebno onima koji po ovoj vjeri pripadaju istoj obitelji. Amen. Što tko sije, to će i žeti. Amen. Radosna je vijest da je Bog posijao svog sina Isusa Krista u nas. I zbog toga imamo već život vječni i žetit ćemo život vječni. Amen. I to je ona najbitnija stvar. I dok god ostanemo u Isusu Kristu, rodit ćemo rod. Amen. I tu smo posijali taj duhovni život, tj. Bog je posijao u nas duhovni život. Ali Bog nas uči da mi trebamo nastavljati sijati u taj duhovan život. I dok sijemo u duhovan život, što?
imamo žetvu duhovnu. Amen. Prije toga govori o plodovima Duha Svetoga. Amen. Dok sijemo u duh, žetit ćemo plodove Duha Svetoga. Ljubav, radost, blagost, mir, strpljivost, dobrotu, vjernost, krotkost, zdržljivost. Ako sijemo u tjelesan život, plodovi tjelesnosti su blud, nečistoća, raspuštenost, idolopoklonstvo, vraćanje, neprijateljstvo, razdor, strančarenje, zavisti, pijanke, razuzdane gospe i ovima slično. Amen. I kaže, tko sije u duh, iz duha će žeti život vječni. Amen. Žeti će život vječni. Amen. I znate što? Ne samo da ćemo požeti život vječni onog dana, onog slavnog dana, nego već ovdje možemo imati žetvu duhovnog života. Amen. Već sad u našem životu se može manifestirati Kristov život. Potpuna manifestacija Kristovog života će biti i onaj dan, kad ćemo postati stvarno slični. A zato smo pozvani da sijemo u taj duhovan život. Ako sijemo u tijelo, onda žanjimo propast. Možda prvo žanjimo propast u našem životu, u našim dijelovima života, možda u duši. Možda duša, dok sijemo u tijelo, duša propada. Možda naši životi, možda naše ohođenje prema drugima. Naš duševan život, možda naš brak. Kogod sijemo u propast, u tijelo, žanjemo propast. I možemo požeti onu krajnju propast. Zato trebamo sijati u naš duhovan život. Znači što vidimo? Tko što sije, to će i žeti. Tko to sije, to će i žeti. Ponekad Bog može zaustaviti lošu žetvu, a ponekad mi možemo zaustaviti dobru žetvu. Svi mi smo tu trebali požeti smrt i vječnu propast. Ali Bog nam je što iskazao milost. I On je umro i On je platio kaznu da mi ne bi poželi ono što smo sijali u svome životu. A to je Božja milost. On je zaustavio žetvu. I to onu lošu. Zato smo ga prihvatili. Amen. I to je Božja milost. U našem životu ponekad mi možemo požeti, iako smo spašeni, učinimo nešto loše i činimo nešto loše na štetu ili sebi ili drugima. I onda možemo požeti to. I ponekad Bog dopusti da požemo da bi nas nešto naučio. A ponekad On zaustavi tu lošu žetvu radi svoje milosti. Ali On je taj koji odlučuje, ne mi. On zna što je najbolje za nas. Ja znam iz svog iskustva. Ponekad sam nešto sijao loše i pokajao sam se i Bog je zaustavio da ne primim lošu žetvu. Ali ponekad u svom životu, ja govorim ne o one zadnje žetve, u svom životu, ove male žetve koje u životu imamo. A ponekad sam sijao i pokajao sam se, ali Bog je dopustio da požanjem ono što sam sijao. I u jednome i u drugome sam vidio Božju ljubav. Amen. Jer On zna najbolje nas disciplinirati. On nas jednako sve ne disciplinira, ne korigira, ne kara. On sa svakim se drugčije ophodi. Isto kao što dijete imaju. Ovi koji imaju više djece govore da jednog odgajaju na jedan način, drugoga na drugi način. Ali Bog je taj koji najbolje zna. Mi ponekad mislimo, pa zašto sad to nije poželo, pa zašto, baš je mogao požeti da se nauči pameti. A Boga još blagoslovi. Onda misli, joj, a ja sam sad morao požeti to što sam sijao. Možete to vidjeti u Davidovom primjeru. David ponekad je sijao nešto loše i poželo je to loše. Iako se pokajao. Ponekad je sijao
loše i onda se pokajao i onda je morao požeti ovo da bi nešto naučio. Čak i Mojsije, možete čitati te stare heroje i vidjeti taj princip. Amen. Znači, Bog može zaustaviti lošu žetvu radi svoje milosti. Amen. Ali isto tako, svi mi koji ostanemo Isusu Kristu, imat ćemo žetvu. Amen. Jedini ko može zaustaviti žetvu, dobru žetvu u našem životu smo mi sami, ako odostanemo. Uzmimo primjer spasenja. Znači, Bog je stavio svoga sina Isusa Krista nama i rekao, ako ostanemo u njemu, da ćemo roditi rod. I to je amen i nema tu više. Znači, jedini način da ne rodiš rod je ako odustaneš. Amen. Na nama je, vidjet ćemo kasnije, da vidimo koliko ćemo roditi. I nećemo svi jednako imati veselje u onaj dan. Nećemo svi jednaki broj snopova nositi. Neće jednaki sjaj biti na nama. Znači, ima dio naše, znači svi smo spašeni po milosti, ali nagrada ne ovisi samo o Bogu, nego ovisi o nama. Žetva ne ovisi samo o Bogu, nego ovisi i o nama. Bog čini da raste, ali mi smo pozvani da sijemo i da zalijevamo. Ali da budemo spašeni u vječnosti, samo trebamo prihvatati i ostati u Isusu Kristu. Amen. Ali kako ćemo žetvu imati, to isto ovisi o nama. Uzmemo službu. Siješ. I sigurno dolazi žetva u tvome životu, u tvoje službi. Jer je Bog obećao. Ako ne ovdje, onda gore. Jedino ko može spriječiti tu žetvu si ti sam, da odustaneš od te službe. Bog je imao službu za Davida, da bude kralj. I nitko nije mogao to zaustaviti. Nitko nije to mogao zaustaviti. Ni otac koji ga nije pozvao kada je prorok dolazio, ni braća njegova koji su ga ismijavali kada je rekao da će se suprotstaviti Golijatu, ni Golijat, ni Filistejci, ni ljubomorni kralj Šaul. Nitko nije mogao zaustaviti jer Bog bio sa njim. Jedini koji je mogao zaustaviti žetvu u Davidovom životu je bio David, da je odustao od tog poziva. Ista stvar sa brakom. Možda neko ima problem braku, nema problem braku, ja ne znam. Ali isto tako, Bog će dati uspjeh u braku. Ali, što? Ako mi ne dostanemo. Ako osoba dostane i izađe iz braka, više ne može požeti dobro u tom braku. Možda u drugome. Znači, princip sjetve i žetve, vidimo da Božje kraljevstvo funkcionira po principu sjetve i žetve. Znači, rekli smo, Bog može lošu žetvu zaustaviti, on je zaustavio u našem životu. I to je bila žrtva Isusa Krista, koja je zaustavila lošu žetvu, smo svi trebali požeti smrt i vječnu propast. Ali isto tako, mi možemo dobru žetvu zaustaviti ako odustanemo. Hošea 10:12. Kaže, sijete pravednost, požećete ljubav. Krčite zemlje nove, vrijeme da Jahvu tražite dok ne dođe i požaždi vam pravdom. Amen. Što kaže? Sijete pravednost, požećete ljubav. Amen. Opet vidimo, što siješ, to ćeš i žeti. Amen. Sijete pravednost, požećete ljubav. Kaže, krčite zemlje nove, vrijeme je da Jahvu tražite. Amen. Vrijeme je da Jahvu tražimo. Amen. I mi koji smo upoznali i oni koji nisu upoznali još Gospodina, poziv je da ga tražimo. Cijeli život mi trebamo tražiti njega, jer toliko je on velik, toliko je on moćan, toliko je on neistraživ, toliko je on lijep, toliko je on pun ljubavi.
da nikad ga ne možeš dovoljno upoznati. Uvijek ima, kad ga upoznaš, uvijek ima jedna nova razina da ga možeš više upoznati, više doživjeti, više iskusiti. I to je poziv da ga tražimo, poziv je da sijemo. Da sijemo pravednost. Da ga tražimo. Pozvani smo da sijemo u duh. Da duh što? Prevlada tijelo. Da budemo duhovni kršćani, a ne tjelesni. Amen. Čak tamo u Korinčanima kaže Pavlo, znači ono žive kršćani koji su jesu spašeni, ali su tjelesni u Korinčanima, zar niste tjelesni još? Kad velite imamo Apolona, ovoga, ja sam ovaj, ja sam onaj. Amen. Ali Bog nas poziva da budemo duhovni kršćani, da imamo plodove. Već sada imamo plodove, već da sad imamo određene žetve u našem životu, da drugi imaju korist od toga. Amen. Od naše žetve, ne samo da ćemo mi imati korist, imat će korist drugi, imat će Božje kraljevstvo korist. Plodovi Duha Svetoga, za što su plodovi? Plod jabuke za što? Za nekog drugoga. Amen. Amen. Uvijek je kraljevstvo nesebično. Uvijek kraljevstvo traži korist drugoga. To je različito od ovog sistema, od ovog svijeta gdje svi tražimo svoju korist. Amen. A u Božjem kraljevstvu je drugačije. U Božjem kraljevstvu se traži tuđa korist. I mi dok smo se spasili, Bog je počeo mijenjati, shifting je počeo nama činiti da počinjemo više ne razmišljati samo sebično. Ali još uvijek smo dosta sebični. Jer Bog nije završio sa nama. On je započeo dobro djelo i do onog dana kad ga On završi, onda ćemo biti slični njemu. Ja vidim koliko sam ja još sebičan u životu. Prije sam bio 100% sebičan. I kad sam činio dobro, činio sam dobro jer sam znao da mi to možda nešto koristi mene. A sam bio dobar prema ženi, ali sam znao, aha, ako ja njoj to popustim, onda će ona meni popustiti nešto. I sebičnog razloga sam bil dobar. A tek kad sam se obratio, onda je počeo ono, od 20 stvari sam na jednu, ono, besebično učinio. I sad bi rekao, evo, priznam da sam 80% sebičan. Ono, imam, ne znam, 10 stvari kroz dan i 8 ih napravim iz čisto sebičnih razloga. A možda 2 stvari iz nesebičnog razloga. Slab sam još. Ali prije je bilo jedna, sad je možda 2, sutra možda 3. Amen. I tu trebamo rasti. I to je Božje djelo u našem srcu. Lagano mi možemo djela izvana napraviti i odbaciti, ali koji su naši motivi? Da nekome se dopadnemo, ili da pastor vidi, ili da ne znam, da drugi vidi, da budemo iznad drugih. To je licemjerstvo. Amen. Mi trebamo biti radi Boga, mi se trebamo svijeti Bogu, a ne ljudima. Amen. Često su religiozni krugovi licemjerni. I ovaj svijet je licemjeran. I svi smo mi ponekad licemjeri. Želimo ispasti bolje nego što jesmo. Ali Bog je strpljiv sa nama. I Bog polagano nas mijenja. I što ga više upoznajemo, onda nas sve više i više manje bitno što drugi misle. Amen. A to se ne može prek noći. Prek noći ti možeš odbaciti neku stvar. Vajsku ili nešto. Ali ove motive, to je, treba pravi kirurg, a to je Bog. Da polagano stranjuje te povrede u našem životu, te strahove. Jer taj ego nas štitio prije u životu. A sad mora mijenjati. I često kada je taj shifting se događa u našem životu, da postanemo nesebični, počnemo, ja sam shvatio kad je počeo mijenjati, kad je maknuo strah u mom životu, koji je bio veliki motivator u mom životu, onda sam ostao kod sam sva bez motiva. Dok nije počela ljubav rasti, da ljubav bude motiv u mom životu. Što ljude pokreće u današnjem životu? Što ljude pokreće? Što je motivator u ljudskom životu? Egzistencija, strahovi, ponos, da se pokažemo da smo bolji, da smo uspješniji. Što sportaše, osim novci koji dobivaju sad ne normalne cifre, 90 miliona
i 100 miliona, mislim, nevjerojatno, osim toga. A što većinu sportaša? Neka slava, da bude poznati. Ponos. Znači imamo ponos koji nas motivira, imamo strah koji nas motivira i imamo egzistencija ili strah za egzistenciju, što je normalno da nas to motivira. Zbog čega radiš da egzistiraš? I to čak i nije ni loše. I to je Bog stavio u nas. Tu egzistenciju, da radimo za egzistenciju. Ali koji je najčisti motiv zbog čega bi mi trebali raditi? Svi znamo. Ljubav. Amen. To je pokretalo Isusa. I u tome je Isus bio različiti od bilo koga. Njega je samo pokretala ljubav. Njega nije pokretao strah, njega nije pokretao ponos, njega nije pokretalo ništa drugo osim čiste agape ljubavi. Amen. I onda kaže da ne samo da za pravednika bi se još dalo naći neki život, da neko da život, ali za onoga zločinca, za onoga koji nije dobar, nema nikoga osim jednoga. On je dao život za svakoga. Amen. On je dao život za svakog. Za najgorega je on dao život. Što? Da ga spasi i da ga promijeni da više ne bude takav. Amen. Ja kažem, ili ćete Božja ljubav spasiti ili ćete Božja ljubav uništiti. Amen. I to je Božja pravednost. Neće biti zlih ljudi u onaj dan. Odvojit će zlih i zli od dobrih. Ali mi smo svi u rođenju, u naravi zli. I jedino ko nas može promijeniti je Isus Krist ako ga prihvatimo. Ako njegov život uđe u nas i ako ta transformacija ne počinje u nama. I to je besplatni milosni dar. Ko prihvati taj lijek, spasit će se. Ko ne prihvati, osudit će se. Amen. Zato smo pozvani da sijemo u to duhovnog čovjeka, ako smo prihvatili Isusov život u nas. Što? Da sijemo riječ u naš život. Da sijemo molitvu, da sijemo slavljenje, da sijemo zajedništvo, da sijemo Gospodnju večeru, da sijemo post, da sijemo dobra djela, da sijemo ljubav. Na to smo pozvani. Amen. I u pravi dan, u pravo vrijeme doći će žetva. To je naše sjeme za duhovni život. Sve ovo, riječ, molitva, slavljenje, zajedništvo, Gospodnja večera, post, dobra djela, djela ljubavi, djela milosrđa i tako dalje. I to sjeme koristimo za naš duhovni život, ali isto to sjeme se koristi za kraljevstvo Božje. To sjeme ne sijemo samo za naš duhovni život, nego sijemo i za kraljevstvo Božje. Amen. Kada molimo, kada slavimo, mi sijemo za kraljevstvo. Kada propovijedamo radosnost, kada svjedočimo za Isusa Krista, mi sijemo za Božje kraljevstvo. Znači, još jedanput, ne samo da naše sijanje utječe na naš život, na sadašnji život, već utječe na vječni život. Amen. Naše sijanje utječe ne samo na današnji život, na ovaj zemljski život, nego na vječni život. Znači, ali isto tako, od naše sijanja u duhovni život, već danas, u ovom životu, možemo imati određenu žetvu. Ali prava žetva je u onaj dan. Amen. Znači, utječe i na naš vječni život. Na nagradu, na dan uskrsnuća. Idemo vidjeti to. 1. Korinčanima 15.35. Kaže, ali netko će pitati kako uskršavaju mrtvi, s kakvim se tijelom pojavljuju, bezumniče, ono što ti siješ ne oživljuje ako ne umre. Amen. I ono što siješ nije lik koji će se pojaviti već golo zrno, recimo pšenica ili kakvog drugog sjemena. A Bog mu daje lik kakvog hoće i to svakom sjemenu njegov vlastiti lik. I onda kaže, nije svako tijelo isto tijelo, drugo je ljudsko tijelo, drugo je tijelo stoke, drugo je ptiće, a drugo je riblje tijelo.
Postoje i nebeska i zemaljska tjelesa, ali drugi sjaj imaju nebeska, a drugi zemaljska. Drugi je sjaj sunca, a drugi je sjaj mjeseca, a drugi je sjaj zvijezde, jer se zvijezda od zvijezde razlikuje sjajem. Amen. Ja vjerujem da ovdje govori o nagradi. Da u onaj dan kad ćemo dobiti uskrsna tijela, da će se razlikovati u sjaju. A sjaj će ovisiti ne samo o Bogu, nego o nama kako smo sijali. Tako je s uskrsnućem mrtvi. Sije se u raspadljivosti. Znači mi sijemo u ovom tijelu koje je raspadljivo. Mi sijemo u duhovan život. Uskršava se u neraspadljivosti. Kaže, sije se u sramoti, a uskršava u slavi. Haleluja. Sije se u slabosti, a uskršava se silom. Sije se tijelo zemaljsko, a uskršava se tijelo duhovno. I sada dalje ne čitam. Znači, što vidimo? Da drugi sjaj imaju zvijezde. Drugi sjaj. A o čemu ovisi? O onome kako ćemo mi sijati. I kao što kaže, netko će štetovati. Ne kaže da možda neće biti spašen, ali netko će štetovati. Neće biti toliko velika žetva u njegovom životu. Neće, ja vjerujem, možda govori ovdje, to je moje mišljenje o slavi Božoj, da će različita slava Božja biti na ljudima u uskrsnuću. A nema ništa bolje od slave Božje. I danas može vidjeti braću i sestri, neko koji ima više slave Božje ili Božje prisutnosti, manifestacije Božje prisutnosti na njemu ili manje. A bit će i u onaj dan. I onda kaže, sije se u sramoti, a što? Uskršava se u slavi. Sije se u slabosti, a uskršava se silom. To je toliko bitno. Sije se u slabosti. Svi smo na početku rekli da imamo slabosti, svi možemo reći da imamo slabosti. Nitko ovdje nije savršen, nitko ovdje nije bezgrešan. Imao u petak o neuspjesima, propovjed Allen. Svi mi imamo slabosti, ja imam slabosti. Jednu sam priznao da sam dosta sebičan. I mogu vam pričati o svojim slabostima, ali nemamo vremena toliko. Nemamo stvarno vremena, koliko ih ima. I trebalo bih napisati na papir koliko slabosti ima. Ali što? Kad sijemo u slabost, što sijemo u slabost? Molitvu, riječ, pokajanje. Kad si slab, pokaj se za to. Pogriješiš, pokaj se, padaš, to je tvoja slabost, s tim se ti boriš. Kaješ se, moliš, propočavaš reč, tražiš reč, ideš na propovjedi i siješ, slušaj, siješ u slabosti, ali uskršavaš silom. Haleluja. Ja sam vidio da neke slabosti u mom životu, neke slabosti su Božjom milošću, Božjom slavom i čudom nestale odmah. Obratio sam se, prestao sam psovati, nisam ni znao tjedan dana da ne psujem. Tek sam onda shvatio da ne psujem. Ali za neke stvari da su se dogodile promjene u mom životu, sijao sam pokajanje, sijao sam u slabosti, sijao sam, plakao sam, Bože daj me promijeni i oblikuj me. Molitve i molitve su bile posijane, da bi se dogodila promjena u mom životu, da bi moj život bio duhovniji nego što je. I znate što? Već vidim neke žetve u svom životu. Uskrsnuo sam silom, pobjedu na određenim grijehom, pobjedu na određenom slabosti. Još imam mnogo bitki koje trebam. Amen. A što nećemo zadobiti ovdje? To ćemo dobiti ovdje. Amen. To ćemo dobiti u dan uskrsnuća. Sije se u slabosti, a uskršava se sila. Imaš slabost ili grijeh kojim se boriš, ali ti dalje si. Nemoj odustati. Si pokajanje, si obraćenje, si molitvu, si riječ, slavljenje, ma sve. Zajedništvo, post, molitvu, gospodnju večeru. Sve to utječe na naš duhovno život, što sam nabrojao. Snažna je gospodnja večera kad uzimamo. Snažan je post. Neke pobjede u svom životu nisam vidio dok nisam počeo postiti. Onda sam naučio se oslanjati više na duha nego na tijelo.
Neke nisam ako nisam slavio, neke sam pobjede doživio i neku žetu sam kroz slavljenje doživio, neku žetu sam doživio kroz molitvu. Neke kroz pokajanje, kajao sam se dok nisam vidio da se nije dogodila promjena u mom životu. Na nama je da sijemo i zalijevamo, a Bog čini da to sjeme raste. Ali trebamo biti strpljivi za neke stvari. Ja sam se plakao, Bože, pa zašto to ne biš mi rešiti u mom životu? Bože, pa samo ako mi to rešiš, ja ću biti ono... Top. I znate što? Kad je to rešio i kad sam doživio tu pobjedu, onda mi su dve nove stepenice pokazane. I onda opet borba. I tako će biti do kraja našega života. Da mi sad neke stepenice pokazao kada sam se obratio, ja bih rekao, hvala Bože, ali ja ne idem za tobom. To je nemoguće što ti od mene očekuješ. Ali on je dobar Bog i ona uvijek pokaže. Pa mi, ja malo ga ne učim voziti bicikl. Ja ga učim puzati. Kako da se digne, kako da se spusti s kreveta, da ide na glavu, nego da ide na noge prvo. A mi ponekad i mi pastori ono, očekujemo ljudi dođu da se obrati i ne da znaju voziti bicikl, nego da vozi u space shuttle. A sad srećam da Bog nije ko pastori. Da je Bog strpljiv. Amen. Prvo mora znati puzati da bi znao hodati. I voziti bicikl, kasnije i auto. Idemo mi dalje. 2. Korinčane 9.6. Veli, ovo veli, tko škrto sije, škrto će žeti, tko obilato sije, obilato će i žeti. Amen. Svi znamo taj princip. Tko škrto sije, škrto će žeti, tko obilato sije, obilato. Neka svako dade svojim srcem kako je odluči. Znači, ovo je govori o financijama, ali ovo je stih samo ne govori o financijama, ne govori o bilo kojoj duhovnoj stvarnosti. Amen. Ako škrto sijemo, škrto ćemo žeti. Ako škrto sijemo u duhovan život, škrto ćemo i žeti. Amen. I ja dovoljno sam dugo u kršćanstvu da vidim osobe koje su, znam da su sijali u duh, možda nije odmah bilo pobjede, ali vidio sam žeti u njihovom životu. I tko je škrto sijao svoj duhovan život, škrto je imao i žetu. Jednostavni princip. Jednostavni princip. Tko škrto sije, škrto će i žeti, tko obilato sije, obilato će i žeti. Čak i u zlu kad gledaš. Znači, kako siješ u duhovan život, tako ćeš i žeti. Kako siješ u službu koju ti Bog daje, tako ćeš i žeti. Kako siješ u brak, tako ćeš i žeti. Kako siješ u crkvu, tako ćeš i žeti. To je princip. Pod ovim nebom. Čak i u svijetu kad gledaš princip. Ako neko sije u faks i ako se uči, žeti će diplomu ako ne odustane. Veli, ne uspjevaju u fakultet pametni, nego uporni. Ustrajni. Postojani. Može biti najpametniji, ali ako neš sjel za knjigu... I ako neš došao na faks, možeš biti IQ, ono, ne znam, 190. Ali ako ne budeš zagrijao stolicu, ne budeš završio. Nekak je slabije svjetlo. To zvana. Obično. Uzmi bodybuilder. Isto. On sije u svoje mišiće. A neko sije, neće požeti. Može se neko roditi. Kaže u sportu da je talent 10%, a 90% je rad. A to je taj princip sjetve i žetve. Psalm 126. Naše stanje u kojem se mi nalazimo trenutno je stanje
ti se nalaziš u ovom stanju, u kojem jesi? Iz jednog razloga. Od priješnjih sjetve. Što siješ, to sad trenutno i žanješ. Ali radosna vijest, da što siješ sad, to ćeš požeti u budućnosti. Možda si sijao loše, i sad možda žanješ loše, ali Božja milost je tu da svakim danom je nova milost. Da od danas možeš početi sijati u duhovan život, u dobre stvari, i onda ćeš požeti u budućnosti. Haleluja. Možda si sijao nepraštanje i sad nosiš gorčinu. A od danas počneš sijati praštanje. I onda ćeš požeti ljubav. I tako za sve mogu bi nabrojati. Možda sad siješ depresiju koja je možda razlog grijeha koji je u tvom životu. A od danas možeš početi sijati tu slabost. U molitvu i pokajanje. I onda ćeš požeti što? Silu i pobjedu nad tim grijehom. Prošlost je prošlost. Žanjiš ono što si posijao. Ali radosno je da danas možeš početi sijati. I da tvoja budućnost ne treba biti ista kao i sadašnjost. Amen. Sije se u suzama, možemo 126. psalom pročitati. Od 4. stiha kaže, vratio Jahve suženje naše ko potoke Negapske. Oni koji siju u suzama, žanjuju pjesmi. Išli su plačući i noseći sjeme sjetveno, vraćat će se sa pjesmom noseći snoplje svoje. Amen. Govorim sad o slabosti, možemo bilo kojom drugom. Siješ u slabosti. Plačeš se, ono, nemaš pobjede na grijeha. Tak ti je teško da stalno jedno te isto padaš na nekom području. Teško ti je. Ali siješ dalje u pokajanju, siješ i dalje u molitvi, u riječi. Izlažeš se Božjoj riječi. I teško je. Sjetla je teška. Sije se u suzama, ali slušajte, žanje se u pjesmi. Ja sam dovoljno sam dugo u kršćanstvu da već neke žetve imam u svom životu. I mogu reći da je žetva veselje. Da je žetva radost. Žetva pobjeda. Haleluja. A kako će tek biti žetva onog dana? To zato nemojmo malo sijati, nego obilato sijati, da je budemo obilato radosni. Žanju u pjesme. Mi ćemo žeti u pjesmu. I one male žetve u mojom životu su uvijek bila radost. A kakva će tek biti ona prava žetva? Koliko će to velika radost biti? Nezamislivo. Kaže, išli su plaćući, noseći sjeme sjetveno. Sjetva je gadna. Siješa, ne znaš što će biti. Nije lagano biti poljoprivrednik. Nije lagano biti. To je posao vjere. Siješ neko sjeme i moraš vjerovati. I u nadi siješ da će to roditi rod. Iako još ne vidiš rod, još ne vidiš plod toga, čekaš i nemaš utjecaja na to. Nemaš utjecaja na poplavu, nemaš utjecaja na sušu. Voliš Boga i vjeruješ. Ja znam brat Tomislav, naš brat koji se bavi. U petak je gospodin privredno. Pa to je posao vjere. Nije posao da radiš 7 sati, 8 sati i plaćaš. No danas i to. I to treba vjera. Više ni to nije zagarantirano. Ali zamislite, sadiš i o tome ti ovisi život. Je? Moraš imati nadu. Bez nade ne možeš ni početi sijati. Bez nade da bude to rodilo,
ne možeš ni početi sijati. Nema žetve bez nade. Nema žetve u tom životu. Ako se ne nadaš da će molitva donijeti promjenu u tvoj život, nećeš ni moliti. Ako nemaš nadu da će zajedništvo ovdje donijeti promjenu u tvom životu, nećeš ni ovdje ne dolaziti. Znači, moramo shvatiti da bez nade ne možemo ni početi sijati. Možda nekome koji je dulje u kršćanstvu lakše jer vidio već nekakve žetve u svom životu. I onda znaš da se isplati sijati. Da se isplati sijati. Da nije uvijek lagano. Pavao uspoređen s trkačem, uzdržavanje od određenih stvari da bi požeo onaj vijenac, slavni vijenac. I uspoređen s trkačem koji veli, koji se sportašem, koji se trudi za onaj raspadljivi vjerac, a mi se trudimo za neraspadljivi vjerac. Sijemo radi neraspadljivog vjenca. Sijemo radi neraspadljivog vjenca. I onda kaže, vratit će se s pjesmom noseći snoplje svoje. Znači, nosi sjeme sjetveno. Nije sjeme, nema puno sjemena prema snopovima, a? To je Božja milost. Da je uvijek veća žetva od sjetve u Božjem kraljestvu. Haleluja. To je on obećao. Isus je posijao jedan život, a koliko će požeti kad dođe u svoju žetvu. Haleluja. Amen. Jedno sjeme je bilo dano. Sije se suzama, ponekad nije lagano sijati. Nije lagano sijati. I za dobru žetu trebamo se namučiti. Imati iščekivanje i nadu. A žanje se u pjesmi. Radost je u žetvi. Židovi su imali nekoliko blagdana, glavnih blagdana od subota je Pasha, beskosnih kruhova, blagdan prve žetve, blagdan sedmice, prvi dan sedmog mjeseca, dan pomirenja, blagdan sjenice. I svaki od njih, od tih blagdana, neće sad ulaziti previše, ima neku sliku u Isusu Kristu. Jedni su navještali njegov dolazak, jedni su navještali nešto što je se već dogodilo, ali neki od tih blagdana navještaju ono što se treba tek dogoditi sa njegovim drugim dolaskom. I znači to, ti blagdani su bili sjena stvarnosti, a stvarnost je Isus Krist. I svaki od tih blagdana ima neku sliku. Tako i taj blagdan žetve. Sad ne govorim kakvu on sliku ima, nego samo ću reći, taj blagdan nije bio najbitniji u židovskoj naciji, u kulturi. Nije bio najbitniji, bila je Pasha najbitniji blagdan. Ali on je jedan od najvećih i jedan od najveselijih blagdana. To je bilo najveća fešta. Za taj blagdan su najbolje feštali Izraelci. Jer taj blagdan je bila žetva. A bez žetve nema ni života. Amen. Na tom blagdanu je bilo i vina, i pića, i... Mi, ako se ne varam, mislim da je ona žena koja je bila uhvaćena u preljubu, ona je bila za taj blagdan, ali to provjerite još. Ali da sad ne slilaze sa ceste, da se ja vratim. Znači, kada je žetva, onda je radost. Onda je veselje, onda je fešta. Izaja 9.2. Idemo to pročitati. Haleluja. Možemo od prvog stiha. To je inače mesijanski pogrešci. Kaže Izaija 9, kaže narod koji u tim tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Ono što mrku zemlju obihtavahu, svjetlost jarka obasja. Ti si radost umnožio, uvećao veselje i oni se pred tobom raduju, kao što se ljudi raduju žetvi. Kao što kliču kad se dijeli plijen.
teški jaram njegov preško što mu pleća pritiskaše, šibu njegovog goniča slomi kao dan midijanski. I sad da, ajde budem pročitao. Da, sva bojna obuća, svaki plaš krvlju natopljen, izgorit će i bit će ognju hrana. Jer dijete nam se rodilo, sina dobismo, na plećima mu je vlast, ime mu je savjetnik divni, Bog silni, otac vječni, knez mirosni. Nadaleko vlast će mu se sterati i miro neće biti kraja. Nad prestoljem Davidom, nad kraljestvom njegovim učvrstit će se i utvrditi. U pravu i pravednosti od sada i do vijeka učinit će to privrežena ljubav Jahve nad vojskama. O kome govori o Isusu? Znači, Isusov dolazak i to svjetlo koje Isus donio narodima, da radost umnožio u veće veselje, i kaže, oni se pred tobom raduju kao što se ljudi raduju u žetvi. Uspoređuje sa radostom u žetvi. Znači, radost koju donosi Isus Krist se uspoređuje sa radošću koju donosi žetva. Mi nismo možda danas svjesni toga, ali ogromna je to bila radost kada je bila dobra žetva. Znači, još jedan put. Sjetva i sijanje nije uvijek ugodna. Ali žetva je radost. Žetva je radost. Jer ona donosi život. Donosi hranu, ali donosi sjeme za sljedeću žetvu. Osim danas kad imamo GMO. I ja vjerujem da je to čisti đavolski projekt. Jer svako sjeme treba roditi novo sjeme. A oni su učinili da moraš ponovno kupiti sjeme od njih. Znači, pozvani smo da sijemo obilato, da bi imali obilatu žetvu. I Luce piše u usporedbi osijaču da rode rod zbog ustrajnosti. Znači, što potrebna nam je ustrajnost u sijanju. Amen. Mi ćemo roditi rod zbog ustrajnosti. Ne zato jer smo se jedanput pomolili ili nešto učinili, nego zato jer smo vjerni. Zato jer molimo, zato jer čitamo, jer dolazimo na službe, jer se okrećemo Bogu, jer se kajemo. Amen. Zbog toga ćemo roditi rod. Zbog u strajnosti, piše u Luci. Zbog u usporedbi se jače. Zbog u strajnosti. Rode rod zbog u strajnosti. I ovo je poziv da budeš ustrajan u sjetvi. Da tvoja žetva bude obilata. Budi ustrajan u sjetvi da tvoja žetva bude obilata. Ustraj u žetvi. Ustraj u sijanju u duhovan život. Molitvi, slavljenju, riječi, zajedništu, postu, gospodnje večeri, vremenu, snagi, dijeli ljubavi itd. Si za Božje kraljestvo. Molitvu, propovijedaj radostnu vijest. Dave za Božje kraljestvo. Si, budi uporan, ustrajan. I vidjet ćeš žetvu. I neke žetve ćeš vidjeti još u svome životu. I već ćeš se radovati u tim žetvama. Jer što smo rekli, žetva je radost. Žetva je radost. Amen. Kad imaš i onu malu žetvu u svom životu, pobjedu neko nad grijehom, pobjedu nad slabosti, ili ne znam što, da vidiš da je tvoj život duhovni, ti se raduješ. Jer to donosi korist tebi, donosi Božjem kraljestvu i donosi drugima korist. Amen. A koja će tek radost biti kada ćeš imati dobru žetvu u onaj dan? Ne onu slabu, ne da ćeš štetovati. Ne da ćeš sve te ove izgovoriti i ostati ono mrvice. Nego da ćeš imati dobru žetvu. Da ćeš imati dobru žetvu. Možda si sijao i još ne vidiš rezultat. Nemoj odustati u sijanju. Možda si sijao i vidiš nekoga da ima duhovan život, a ti nemaš. Možda si sijao u svoju službu, a vidiš da neko ima plodonosniju službu. Ili život. I razočaran si. Nemoj biti. Jer on je u žetvi. A ti si u sjetvi. Brate moji, sestro, u drugoj si sezoni.
on ima više milosti Božje. Njega Bog više moli. Ne, ne, ne. On je u drugoj sezoni. Alo, on je u drugoj sezoni. Ti si u sjetvi, a on je u žetvi. Amen. Ali on je negdje u sjetvi. Novoj sjetvi. I uvijek to ide. Sjetva, žetva, sjetva, žetva. Dok je, što smo čitali, dok je zemlje, dok ne dođe kraljestvo Božje, onda će biti samo žetva. Sad je uvijek sjetva, žetva, sjetva, žetva, sjetva, žetva. Dok ne dođe glavna žetva. Onda će biti samo žetva. Haleluja. Onda će biti samo žetva. Znači, nemoj biti razočaran, nemoj biti obeshrabren. Jer on je u žetvi, a ti si u sjetvi. A u pravo vrijeme rodit će rod tvoje sjeme. Amen. Riječ koju si sijao u sebe rodit će rod. Molitve koju si sijao rodit će rod. Pokajanje koje si sijao rodit će rod. Slavljenje koje si sijao rodit će rod. Dolaski na službe ovdje zajedništvo sa kršćanima rodit će rod. Post tvoj koji postiš je tako rodit će rod. Rodit će rod. Amen. Svo to sjeme ima tako ogromni potencijal koji mi nismo ni svjesni. A đavo nas uvijek želi obeshrabriti, pokazati, ma nema ti korište što siješ. Ali Božja riječ kaže da ustrajemo, da ćemo imati rod i žetu zbog ustrajnosti. Ne zbog neke spektakularne službe, nego zbog ustrajnosti. Najveće pobjede u svom životu sam vidio zbog ustrajnosti. Jer sam sijao i onda je došla žetva. Možda je žetva došla na nekoj službi i mislio sam to je spektakularna služba, ali to je bio rezultat te spektakularne službe da je neko sijao. Da je sijao kada je bilo teško. Da je dolazio, da je molio, da je plakao, da je vapio za nekoga. Možda nisi ti sijao. Možda si učio u nečju žetvu. Ja nisam sijao da se spasi. Ja znam koliko ljudi molilo prije nego sam se ja spasio za mene. Ušao sam u tu žetvu. U neke žetve sam ušao, ne zato sam ja sijao, nego zato je neko sijao drugi u mene. Tako da nemoj samo sijaš za sebe, nego si za druge. Si u tuđe živote. Si ljubav, si molitve. Posreduj za druge. Stani za njih. Ako on ne sije, ja ću sijat za njega molitvu. Ne puštam ga u molitvi. I nema teorije da ne vidiš ako ne odustaneš. Samo ako odustaneš da ne vidiš ploda u svom životu. Koliko je to bitno da znamo da moramo biti ustrojeni i postrojeni u svijetu. Da sijemo. I onda ćemo vidjeti rod. Neko misli sad sam se pomolio i sad bude promjena došla. Većina stvari treba proći vremena. Prvo da sjeme bude posijeno. Onda sjeme pusti korijena. I onda a tek dok iznikne van i onda tek rodi rod. To je proces. Plodovi Duha Svetoga u našem životu je proces. Darovi dolazi odmah. Primi, neko se pomoli, primiš dar za ozdravljenje ili dar proroštva i govora o jezicima. To je super. Ali plodovi nisu, ljudi moji. Za plodove Duha Svetoga mi moramo dopustiti nas Duh vodi. Moramo sijati u duhovan život. Da vidimo pobjede. Nastavi sijati, samo si. I znaj da nevolje koje nas zadese dok sijemo nisu veće od žetve. Doći ćemo na nevolje jer protivnik ne želi da mi sijemo u naš duhovan život. Protivnik ne želi da mi sijemo u duhovan život. Jer on ne želi da mi imamo plodove. Da kraljestvo ide napred. Doći će nevolje. I ponekad će biti teško. Ali znaš što? Ne može se usporediti sa žetvom koja nas čeka. Ne može se usporediti jer žetva je veća od nevolje. Kaže da nas nevolje koje nas zadesi ne može usporediti sa onim slavnim danom. Sa onom slavom koja će se objaviti u nama. Slava Božja. Nevjerojatno. I kakva god je sad tvoja fizička stvarnost. Znači sad vidiš jednu stvarnost. Žetva je druga strana te stvarnosti. Žetva je blizu i žetva je skrivena u zemlji. I žetva je ovdje. Iako još ne vidiš. Sjeme je još tvoje skriveno. Ali tu je žetva. Amen. Tu je žetva. Haleluja. Tu je žetva. I kad mi vidimo nevolju, Bog vidi potencijal žetve. Često vidimo nevolju, skoncentriramo se na nevolju, a u biti
Bog vidi potencijal žetve u tvojoj nevolji. I neka nam Bog otvori oči da ne, da vidimo Božjim očima, da ne vidimo samo nevolju, nego da vidimo potencijal žetve. Mi možda vidimo probleme u crkvi, u sveopćoj crkvi. Imamo ove i samo probleme, gdje god čitaš, čuješ problemi, ovo, ono. Probleme možda znamo u hrvatskoj crkvi koja ima i u Varaždinu i u našoj crkvi. Ali Bog ne gleda tim očima. Bog gleda na žetvu. Bog kaže da on dolazi, da je žetva već spremna. Amen. I da će doći onaj dan. I da će žetva biti. Kako god da ima sad problema crkva od Isusa Krista. Bog kaže da će crkva biti sjajna. Haleluja. Ako on to kaže, onda će to tako biti. Gledaj tim očima. Nemoj gledati problem, nego gledaj žetvu. Gledaj žetvu. Možda mi imamo osobne probleme u našem životu i to nam je toliko veliko. Ali Bog vidi žetvu. Bog vidi žetvu. I ako ostaneš sa Isusom, imat ćeš žetvu. Ako ostanete u meni, a ja u vama, rodit ćete rod. Haleluja. Još jedan put. Koliki će to rod biti, ne visi samo o Bogu, nego visi i o nama. Koliko smo sijali. Amen. Neko će možda imati 30 rastruk, neko 60 rastruk, neko 100 struk rod. Različiti rod. Isus je posijao svoj život i doći će onaj dan, dan uskrsnuća, doći će dan žetve, onaj plavi blagdan žetve. I pšenicu će skupiti, a ljudi će uništiti ognjem neugasivim, kao što kaže pismo. Marko 4:26, možemo otvoriti. Usporedba jedna, nismo sve stihove mogao preći o sjetvi i žetvi, ali ovaj ću pročitati. Kaže, i proslijedi tako kraljevstvo Božje kao kad čovjek baci sjeme na zemlju. Slušajte ovo, on spava i ustaje noću i danju, sjeme niče i raste, a da on o tome ništa ne zna. Zemlja sama od sebe donosi rod, najprije stabljiku, zatim tlas, potom pun tlas zrna, kada plod dopusti, odmah primiče srp, jer je vrijeme žetve. Haleluja. Bog je posijao svog sina i doći ćeš po žetvu. Svi oni koji se prohvatili Isusa Krista, bit će odvojeni i biti će u tvojoj žetvi, a oni koji nisu, njih će odvojiti. Kaže, ljudi će odvojiti. Kaže, mnogim takvim usporedno izlagao im je nauku i učio radosnu vijest. Ali zamislite, slušajte ovo. Baci sjeme na zemlju. On spava i ustaje noću i danju. Sjeme niče i raste, a da on o tome ništa ne zna. Ti možda misliš, joj, pa ništa se u ovom životu ne događa. Ma ništa se ne događa u crkvi, ništa se ne događa u kraljestvu Božjem u Hrvatskoj. Spavaš, ustaješ, moliš, a ne znaš što se događa. I možda cijeli svijet se smije crkvi. Gledajte kakva je to crkva. Puna licemjera, puno ovo. Gle kakve sve grijeha imate. Što je sve činila crkva u povijesti. Oni koji se nazivaju kršćani, neki nisu ni bili kršćani, makar su se nazivali. I možda gledati biti razočarani kad pogledaš na crkvu. Sve opću. Crkvu Isusa Hrista, sami problemi, kušnje, ali dolazi dan žetve. Ljudi gledaju i vidiju, ustaju noću i danju, sjeme niče i raste, a da oni o tome ništa ne znaju. Jer se ne vidi. Haleluja. Mogu sad ismijavati crkvu Isusa Krista. I možemo mi govoriti što god hoćemo, ali onaj koji je započeo dobro djelo, on će ga dovršiti do onog dana. Haleluja, ona će biti krasna crkva. Biti će predivna crkva. Biti će njegova zarušnica predivna. Jer će on dovršiti svoje djelo. To sjeme koje u tebi ima abnormalni potencijal da stvori lik sličan Isusu Kristu.
kao god sad to daleko zgleda u našim očima i sve, ali to je to sjeme koje je posijano u nama. Samo trebamo ostati. Žetva dolazi. Da li ćeš biti u žetvi, ovisi o tebi. Ako prihvatiš Isusa i ostaneš u njemu do kraja, biti ćeš u žetvi. Koliko ćeš požeti u toj žetvi, ovisi o tebi, koliko si posijao dobroga sjemena u svoj život. Svi ćemo se veseliti u žetvi, kogod je prihvatio Isusa Krista i ostao u njemu. Svi ćemo se veseliti u žetvi, kao što su se Židovi na blagdan žetve veselili, ali će se neki više veseliti, a neki manje. Veselje u tvojoj žetvi i radost u tvojoj žetvi ovisi o količini tvoje žetve, a veličina tvoje žetve ovisi o količini tvoje sjetve, tvog sijanja. Koliko ćeš snop ti nositi u onaj dan? Koliko ćeš sjaja imati? Koliku nagradu ćeš primiti, ovisi o tvojem životu koji sad živiš na zemlji. Koliko si sijao u duhovan život i koliko si sijao za kraljevstvo Bože. Još jedan put, nemojmo odustajati sijati u Božje kraljevstvo, jer je žetva veća od sjetve. I to je milost Božja. Još jedan put, dovoljno sam dugo kršćanin da vidim da princip sjetve i žetve stvarno funkcionira. Neke stvari sam mislio da se nikada neću riješiti u mom životu ili ostvariti, ali sam uporno sijao i primio sam plod te žetve i plod tog sijanja. Već sad imam neke žetve u svom životu, ali koje žetve tek dolaziju i to me raduje. Počeo sam se više gledati ne očima problema u sjetvi, nego očima žetve. Amen. Jer znam da bilo koju riječ sam posijao da će roditi. Kaže da se Božja riječ nikada ne vraća prazno, nego uvijek ostvari ono zbog čega je poslao. Da ni jedna molitva koju god sam izgovorio nije bila bez razloga. Da će donijeti u pravo vrijeme rod. Da ni jedna suza koju sam pustio u svom pokajanju ili za Božje kraljestvo, da nije bila uzaludna. Da ni jedno slavljenje, jedan dolazak kad mi se nije dala ovdje nije bio uzaludan. Jer žetva dolazi. Aleluja. Amen. Preveć smo skoncentrirani na sjetvu i da se ništa ne događa dok svima, ali nismo u toj sezoni. Sezona je sada sjetve, ali dolazi žetva. I ja se ohrabrujem onim malim žetvama koje nas čekaju u našem životu, ali najviše se radujem onom, one najveće žetve, onom blagdanu žetve kada Isus dođe. Amen. Aleluja. I to me ohrabruje. Jer vidim da nije uzaludno sijati. Nije uzaludno sijati. Kad god ti nekad teško sijati. I kad misliš ono, ovo svijetu je bolje nego meni, sami problemi ne valja, a ja sijem dalje u svoj duhovan život. A ne, još ne vidim ploda u tom duhovnom životu, ono koliko bih htio vidjeti. Nemoj odustati sijati. Nemoj odustati sijati. Jer će doći žetva. I znate što? Onu žetvu koju možda ne primimo ovdje, za ovoga života, primit ćemo pri uskrsnuću mrtve. Aleluja. Sve što nas neko zezne, sve što nas neko nepravdu čini, sve to ide na naš račun. Sve mi skupljamo blago gore. Zato kaže, ne skupljajte blago ovdje, nego ono vječno blago. Si budi uporan, napreduj po Božnosti u službi, znajući da naš trud nije uzaludan, jer dolazi žetva. Tvoje sjeme već niče. I žetva je tu. Amen. Za neke riječ da je žetva već tu. Neka tvoja žetva koju čekaš je već tu. To je ona mala žetva u ovom životu. Za nekima Bog kaže da trebaš tek početi sijati za neke stvari da vidiš u svom životu. A nekima kaže samo da stavi sijati kao što si do sad sijao. Jer žetva je tu. Žetva je tu. Žetva je tu. Naš trud nije uzaludan. Naš trud nije uzaludan. Neprijatelj, želim uvijek reći da je uzaludan.
Ma nema smisla se dočiti, nema smisla moliti, ma vidi da se ništa ne događa. Ma siješ, prijatelju moj, siješ. Siješ. I što dulje siješ, i što više siješ, to će žetva biti veća. Ja bih zamolio tim da dođe napred i da otpjevamo jednu pjesmu. Tvoje kraljevstvo dolazi. Sad je vrijeme spasenja. A mi možemo ustati dotle na molitvu svi zajedno. Hallelujah.